Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji. Lijep pozdrav svima prijateljima u Hrvatskoj i u Sloveniji. Lijepo vas pozdravljam s Pavlinskog samostana u Sveticama. Lijep pozdrav provincijalu Marku Korneliju, hvala mjeseci Marija. Uvijek hvaljen Bože blagoslov svima koji gledaju i vama koji snimate, vama koji razgovarate. Drago mi je da smo zajedno u još jedni zanimljivoj emisiji. Prvi put kad smo se sreli govorili smo o abortusu, splavu, u Pačaju. Tako su mogli gledatelji pogledati ovu emisiju o nerođenim djeci. I na našim katoličkim websajtima www.zvilko.com i www.od.si i na katoličkom websajtu RKC. I moram priznati da prvi put kad sam shvatio kakav velik problem je biti pobačaj, zašto u društvu još uvijek više se ne govori o tome, zašto svećeniki više ne propovedaju o tem strašnim pobačajima, zašto ginekolozi vrše ove pobačaje. Da, puno je tu pitanja zašto. Eto, možda postoji jedan strah, možda nismo dovoljno poučeni, možda ne želimo o tome pričati da ne bismo imali problema, jer u čovjeku svakom postoji ta jedna ograničenost, ta jedna brana, taj jedan zid koji kaže ako se u nešto petljaš imat ćeš probleme, morat ćeš više raditi, morat ćeš više tražiti, spoznavati. Evo, ja mislim da je zapravo taj strah u pitanju. A nama Božja sveta riječ kaže vrlo jasno, ne boj se, ja stojim iza tih riječi i iza tvoga djelovanja. Zato bih poručio i subraći svećenicima da se ne smiju bojati. Čak ako nas napadaju, kleveću, lažu, pa čak i do prolijevanja krvi, ako Bog to želi i ako je to Božja volja, ali mi moramo govoriti istinu, jer to je zapravo ono od čega ćemo biti pitani pred Božjim licem, da li smo govorili istinu. Ja sam Anika, imam 19 godina, u 8. mjesecu trudnoće sam. Eto me, tu sam u kući Svetog Josipa. Došla sam tu preko kolegice koja je bila ovdje, ona mi je pomogla. Nisam imala kud prije i eto, zahvaljujem se udruzi što me je primila i našoj dobroj teti Neni i cure koje imaju takav neki problem, da nemaju di, da ih odbacuju i to. Slobodno se javite, uvijek ste dobro došle i primit će vas ovdje sigurno, tako da... I hvala lijepo na ovom svjedočenju. Hvala vama.
Isuse, Marija, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Pa vi gojite posebno pobožnost prema anđelima. Nešto malo znamo o anđelima, čuvarima, nešto o anđelima. Tko su anđeli i kako se ljudi odnose prema njima i da li postoji hijerarhija među njima. A prva molitva koju dijete zna je baš anđel. Čuvar, da. Da, mi smo red koji stoljećima i zapravo od ranog srednjeg vijeka vodimo i bratovštine anđela čuvara i širimo kult, pobožnosti, molitve anđelima čuvarima, pa evo i naša boja, naše redovničke uniforme također svjedoči, osim da smo oblažene Djevice Marije, da smo također posebno pobožni anđelima čuvarima. Anđeli čuvari su čisti nebeski duhovi, naši prijatelji, braća, poslani od Boga da nam pomažu. Oni su uz nas od trenutka našega začeća, ne sa rođenja, nego 9 mjeseci prije od trenutka začeća i prate nas do našeg zadnjeg daha na ovoj zemlji. Anđeli se dijele naravno u hijerarhije, kaže se da ima 9 korova anđeoskih, između njih su vlasti, sile, arkanđeli, anđeli čuvari i svaki kor ima neku svoju dužnost, neku svoju misiju, neki su isključivo oko prijestolja Božjeg, a neki su poput anđela čuvara poslani baš pojedincu, čovjeku, da nas brane, da nas štite. Postoje anđeli mjesta, gradova, župa, obitelji, institucija crkveni, anđeli koji se brinu osobito za neka područja života čovjeka, anđeli nerođene djece, anđeli trudnica. Postoji čitav svijet anđeoski o kojemu je pisalo mnogo kršćanskih pisaca i mnogi mistici su kroz povijest crkve imali živi dodir i susret i kontakt sa anđelima, na primjer Sveta Faustina ili Sveti Pater Pio. Dakle, oni su ovdje, oni su s nama, pogotovo kada se klanjamo, kada slavimo Boga, kada se molimo, kada pjevamo Gospodinu. Oni su nas izvukli iz mnogih situacija za koje nismo niti svjesni bili, da su anđeli čuvali naš život ili našu vjeru ili našu dušu ili tijelo. Što je poslije problem da mi svog anđela čuvara ne čujemo? Pa znači da je svijet malo jače prisutan i da nas zaglušuje, jer naša duša, naš duh bi trebao čuti svoga anđela čuvara, osobito kada biramo put, da li ići dobrim putem ili da li ići lošim putem, da li ići širokim putem u propast ili uskim putem u kraljevstvo Božje. I anđeli nas tu lagano usmjeruju, šapćući našoj duši, ali ako je svijet sa svojom muzikom, zabavama, problemima, tračevima, ogovaranjima, neprijateljstvima, ako je on tako prisutan sa svojom bukom u nama, onda nažalost ne možemo čuti naše anđele čuvare. Tko su zli duhovi? Kako zadaću imaju na zemlji da zavedaju duše ljudi? Kako se im možemo oduprijeti, odnosno kako se im možemo obraniti? Pa zlo je jedna stvarnost. U kršćanstvu zlo ima ime, zlo je osoba, zlo je inteligencija i zove se Sotona. I đavao, Sotona, Lucifer ima svoje anđele. Ti anđeli se nazivaju demoni. Oni su demoni, to su zli duhovi koji su poslani iz pakla da bi čovjeka upropastili u sve 3 dimenzije čovjekova bića, znači duhovno, i duševno i tjelesno, uništiti čovječji brak, obitelj, ljudsko zajedništvo, prijateljstva i samo jedno oružje upotrebljavaju u tome, a to je grijeh. Kao što dragi Bog upotrebljava oružje, ajmo reći oružje pod navodnicima, koje se naziva milost, tako i đavao upotrebljava oružje koje se naziva grijeh. Ljudi koji su
u grijesima, osobito u teškim, smrtnim grijesima, dugo vremena, evo oni su u vlasti đavla i čovjek koji je u vlasti đavla, on je nesretan, njemu su svi krivi, on nikad nema mira i jednostavno može doći evo i do toga da ljudska duša bude opsjednuta. U tom slučaju crkva nudi molitvu egzorcizma. Nažalost, danas je velika kriza egzorcista, egzorcizama i trebamo se vratiti toj praksi i više što je danas đavao zaista otvorio sve karte i igra na sve moguće načine da bi čovjeka zaveo, da bi ga prisvojio, da bi ga uništio, ne samo za ovaj svijet, nego naravno i za čitavu vječnost. Kako Gospodin sa svojim anđelima živi u raju, u nebu, u svome kraljevstvu, tako Sotona sa svojim demonima evo živi u vječnom prokletstvu, u paklu. Arkanđele, brani nas u boju, protiv pakosti i zasjeda đavolskih, budi nam zakon. Neka mu zapovjedi Bog, što ponizno molimo, i ti, vojskovođo vojske nebeske, Sotonu i druge zle duhove, što svijetom obilaze na propast duša, božanstvom jakošću pakao protjeraj. Amin. Da li ima koji primjer iz života kad je bio zlo duh jako uporan u nagovaranju na pobačaj i kako se završilo? Iza svakog abortusa, pobačaja stoji zli duh. To je isključivo misao kada dolazi od Sotone, od đavla. Abortus je ideja đavla, abortus u svome tijeku je đavolski posao, đavolsko djelovanje i svi oni koji uporno stoje iza pobačaja, bili oni ne znam kakvim titulama obogaćeni, doktor ovog, doktor onog, ili bili oni ne znam kako bogati, uspješni ljudi, ljudi karijere, ljudi poznati, slavni, ako nagovaraju i ako čine, ako plaćaju, ako podržavaju abortus, nažalost pripadaju tom zlom duhu. To je istina, istina boli sigurno, istina nam nije možda draga, istinu ćemo možda o pobačaju skrivati pod tepih, kako se kod nas kaže, ali ta istina nas može osloboditi ako ju prihvatimo otvorenog srca. Da li je vjera Božji dar? Da, vjera je Božji dar. Vjera počinje kao jedna sjemenka, evo na krštenju to sjeme vjere dobiva dijete, ali mi se moramo truditi kao kumovi, roditelji, svećenici da to sjeme vjere zalijevamo. I sigurno Bog ima tisuće načina da čovjeka osvjedoči da vjeruje, ali evo, jedan regularni, normalan put je put sakramenata. I zato, evo, veliki gubitak imaju oni kršćani koji ne žive sakramentima, koji ne čitaju Božju riječ, koji ne mole i koji ne čine dobra djela, jer tu onda vjera lakše slabi, posrče, pada i na kraju nestaje. Kako
vi kao svećenik doživljate molitvu, svetu misu? Molitva, jednostavno, svećenik bez molitve ne može živjeti. To je glavna dužnost jednog svećenika. Ja mogu činiti velika djela, akcije, mogu imati divne propovjedi, ali ako nema molitve, u biti nema zaleđa, nema molitva, to je kostur. Naše meso ne bi moglo stajati bez kostura. Molitva, to je disanje. Molitva je nužna potreba, nužda jednog svećenika, jedne redovničke duše. Zato ako želimo mi svećenici imati zvanje koje će izdržati sve ove napade iznutra, izvana, ove suhoće, ove poroke, današnjice, ovaj svijet koji želi uništiti naš poziv i našu dušu i tijelo i našu budućnost i egzistenciju, u sukobu sa svim tim zlom i zlim duhovima, u sukobu sa svim tim idejama koje su danas nastale i koje obezvrjeđuju čovjeka i dostojanstvo, naša stvar je moliti. I to je prvo. I ako nećemo moliti, jednostavno nećemo imati snage ići dalje. I zato molitva je naša prva i osnovna snaga. S neba dao si njima, koji svaku slavu sebi ima. molimo se Bože, koji si nam od imama i sakramenta ostavio svoje muke svoje, daj nam, molimo te, tako častiti slavno tajstva tijela i krvi Tvoje, da po njima vazda u sebi osjećamo plod Tvoga okupljenja i živiš i kraljiš u vijeke vjekova. Amen. U emisiji koja sada gledate, dragi gledatelji, je slovenačka i hrvatska, svi mi smo braća u Kristu, a na internetu sam pročitao da ste proživjeli neko vrijeme među beskućnicima. Zašto ste se odlučili za taj potez, kako ste bili primljeni, ako nam možete nešto reći o tome, i vjerujem da će to naše gledatelje tudi interesirati. Mi kad vidimo ovako lijepe crkve, barokne, sa novim klupama, sa lijepim kipovima, kad vidimo naše samostane, kad vidimo čak i automobile koje mi vozimo ljudi crkve, kad vidimo evo, kako crkva ima i biskupe i ustanove, i to mi zaboravljamo zapravo jednu vrlo važnu stvar, a to je da je Isus bio beskućnik. Možemo to tako nazvati. On sam kaže, sin čovječi nema kamo bi glavu stavio, lisice imaju svoje jazbine, ptice nebeske imaju svoje gnijezda, a ja, Isus, sin Božji, nemam kamo bi glavu naslonio. I gledamo Isusa koji je išao od sela do sela, od grada do grada, nigdje nije rekao ovo je moja kuća, jer nije imao kuće, ne? On je živio kod apostola, živio je kod ljudi koji su ga prihvaćali, kod novih vjernika, kod budućih vjernika, kod grešnika. Isus je bio beskućnik, ne? I mnogi redovnici na početku svojih redova imali su tu karizmu da su bili na ulici, kao Sveti Franjo, kao Sveti Dominik i tako. Te kasnije su došla zdanja, hijerarhije, strukture i tako dalje. I ja sam htio za Božić prošle godine doživjeti tu Isusovu skromnost, jednostavnost, odbačenost i to Isusovo beskućništvo. I otišao sam u Karlovac živjeti tjedan dana kod beskućnika, bio sam s njima u kontejneru,
s njima sam normalno jeo, radio, razgovarao, oni su me prekrasno primili. Primili su me možda kao nikad nitko prije, vrlo iskreno, vrlo otvoreno i bilo mi je jako ugodno s njima, iako žive bez vlastite kuće, iako je njih 10-ak u nekih 30 kvadrata, iako nemaju svoje, iako su prezreni od društva, ali mogu reći da mi je to iskustvo dalo jako mnogo za moj svećenički i ljudski život i htio bih reći svim gledateljima da nemojmo osuđivati ljude koji su ostali bez ičega ili bez ikoga. To se svima nama može dogoditi, a osuditi nekoga na osnovu zato što nečeg nema je potpuno nekršćanski i neljudski. I ti beskućnici su naša braća i sestre i ovim putem pozivam sve koliko mogu da pomognu ljudima koji su ostali bez krova nad glavom zbog različitih obiteljskih problema, kredita, jamaca, novčanih problema, bolesti, nepravdi unutar u obitelji, možda i svojom vlastitom krivicom. Nije važno. Važno je da taj čovjek nema svoju kuću, svoj dom, važno da je taj čovjek marginaliziran, izbačen, da je taj čovjek žigiran, dakle obilježen, etiketiran i baš takve ljude mi kršćani trebamo tražiti iz jednostavnog razloga, zato što je takve ljude Isus tražio. Kakav je bio odziv javnosti na to vaše gesto? Pa bilo je pozitivni, pohvala i tako, svećenik među beskućnicima, ali uglavnom bilo je čuđenja najviše zašto, neki su tražili skrivene motive, neki su me osudili i bilo mi je drago da su me osudili jer sam time mogao doživjeti njihovu svakodnevicu, njihov kruh svagdanji. Znači nisam bio iznad njih, nego sam bio s njima. Osudili su me, rekli su da sam bolestan, da nisam normalan, da zašto to i tako. Jer kažem, društvo u cjelini gledano i generalizirajući osuđuje ljude beskućnike, osuđuje ih kao propalice, kao pijance, kao ljude koji su možda i nasilni, kao ljude koji su bezobrazni, kao ljude koji su sami skrivili nešto i ostali bez ičega i koji zaslužuju takav život. Međutim, to nije istina. Ja sam tamo sreo vrlo drage ljude, postali smo prijatelji, često se viđamo, pomognem koliko mogu, a kažem, uvijek mi je na pameti to da Isus treba takve ljude, jednostavne, iskrene ljude bez maski, ljude koji će shvatiti poruku evanđelja. Jer pazite, kada netko sve ima, kada netko sve može, kada netko uživa sve što može uživati, on ne treba spasitelja. On je sam sebi spasitelj. A ovi ljudi stvarno trebaju spasitelja. A kako će ga upoznat ako smo mi daleko od njih? Kako bi mogli pomoći u rješavanju problema beskućnikama i ženama koje neće da rade pobačaj? Ma, mnogo načina, jel? Ali ja ne bi išao tako sad u filozofiju. Grad, država, socijalno, ministri. Ja bih htio pitati nas koji gledamo ovu emisiju, vas, evo, vi možete snimiti emisiju sa beskućnicima. Vi koji gledate sada možete odvojiti nešto hrane, nešto odjeće, nešto novaca, nešto vremena, možda nešto vaših talenata, da im se učini nekakva kućica, nešto u tom smislu. Dakle, nije pitanje što će drugi činiti, nego je pitanje što ja mogu i moram učiniti. A mogu i moram učiniti zbog Isusa.
donosim pred tebe, Isuse, donosim sve duše žalosne, daj da svatko od njih ugleda divan sjaj u tvojim očima. Mnogima se život srušio, možda je i nade nestalo, zato daj da svatko ugleda divan sjaj u tvojim očima. Pogledajte duše ranjene, traže te ko žedne, ko šute, zato daj da svatko ugleda divan sjaj u tvojim očima. Isuse, ljubav si najveća, u tebi ti suše proljeća, zato daj da svatko ugleda divan sjaj iz srca tvojega. Isuse, ljubav si najveća, u tebi ti suše proljeća, zato daj da svatko ugleda divan sjaj iz srca tvojega. Bili ste u Međugorju, kako je bilo tamo, a ja bi gledatelje hrvatskog govornog područja povabio nas slovenački katolički website RKC, gdje ima i emisije o Međugorju i na hrvatskom jeziku, vjerovatno koji nas prate na slovenačkom jeziku, i ovaj website poznaju. Međugorje je jedno posebno mjesto. Ja gledam svake godine otići barem tjedan dana u Međugorje. Kada ulazim u Međugorje imam osjećaj da sam u jednoj oazi, kao da je to jedno izdvojeno mjesto, odjednom iz nekog kaosa, iz nekakvog nemira, iz nekakvih ludosti, stresova, ulaziš u jednu oazu. I to cijelo mjesto diše molitvom, diše Gospom, diše jednom posebnom prisutnošću Božjom. Da, sigurno ima puno suvenirnica, ima puno restorana, ima puno sad nekih situacija koje možda nisu tako Gospine, Isusove, ali općenito gledajući, to mjesto je na poseban način proniknuto Marijinom prisutnošću. I ove godine, ovaj put, sada prije tjedan dana dok sam bio, imao sam tu priliku, tu milost biti na ukazanju. I Gospa je rekla, vidi ocu Ivanu, da je na nas svećenike stavila ruke i sjećam se da sam u sebi doživio jednu takvu blagost i milinu,
da sam cijelo vrijeme ukazanja sam plakao, evo baš sam plakao moleći Gospu da se smiluje ovom svijetu i meni osobno i žaleći zbog svega čime sam povrijedio njezino majčinsko srce. A Gospa je rekla da je pozvala je ponovno i ponovno, valjda po 1000. put i ne znam koji put je pozvala kršćane vjernike, obitelji da mole zajedno. Evo i to me cijelo vrijeme sad prati. Što mogu ja učiniti kao svećenik da još svoju župu, svoje župljane, svoje prijatelje, poznanike, da nagovorim na neki način da poslušaju Majku Mariju i da konačno krenu u zajedničku molitvu. Imam ovu župu, ona nije velika, ali slična je situacija u mnogim župama, a taj da nemamo uopće obitelji koje mole, nažalost. I Majka Marija kaže da je zajednička obiteljska molitva zadnja daska spasenja za ovaj svijet i za našu crkvu. I evo to je gorući poziv, hitan poziv, molimo zajedno, obitelji molite zajedno. Kad se obitelji mole zajedno, mladi, djeca i brakovi imaju jednu zaštitu, imaju jedno svjetlo, imaju jedan orijentir. A ovako su kao izloženi, jednostavno ih ti meci zloga u ovome svijetu lako pogađaju. Zato ta molitva zajednička je izuzetno važna stvar, najvažnija stvar. Evo i baš mi je drago da je Gospa to ponovno rekla u tom ukazanju. 31 godina nebeska Majka Marija nas poziva preko međugorske bitkinje Marije Pavlović Luneti. Mi smo i u ovoj emisiji bili na jednom videnju, snimili smo intervju sa njom, možete ga pogledati na slovenskom katoličkom web sajtu RKC i na hrvatskom jeziku, ali meni se čini interesantno, nema redara, ali sve ide bez problema. Ako uzmemo jednu utakmicu, ima puno policajaca, redara, a opet ništa toga. Majka kaže da ona kraljica mira, ne? Tamo gdje je Gospa, tamo je mir i u srcima, ali i ovaj isto tjelesni mir, čovjek osjeća jedno smirenje i to je njezin dar, to je milost Božja. Majka Gospa je milost Božja za sve nas i 31 godina njezina ukazivanja u tom malom selu u Hercegovini, to je jedan dar, evo zaista iznad svakog drugog dara i šteta da tako malo naših ljudi to prepoznaje. Međugorje nije samo doći, vidjeti, kupiti nešto, nego Međugorje je jedan veliki poziv na obraćenje. Gospa kaže, ako se ne obratite, neće biti mira. Ako ne molite, ne vršite pokoru, neće biti mira. Mir ne dolazi po uspješnoj monetarnoj politici, niti po tome da će neka stranka uvesti raj na zemlji, niti mir dolazi po tome kada smo savršeno zdravi, bez ikakve bolesti, ne. Nego mir dolazi po zajedništvu s Bogom. I majka, kao svaka majka u obitelji, naša ljudska majka na ovom svijetu, ona želi da djeca žive u miru. I ako ne živimo u miru, to je naša krivica, ne Božja, ne njezina. Ovu emisiju gledaju i gledatelji koji nisu upoznani Božju ljubav, pa treba da vas pitam kako vi kao svećenik vidite našu nebesku majku Mariju? Gospa je jedna utjeha, Gospa je jedna osoba s kojom mogu razgovarati o svemu, kojoj mogu sve povjeriti i mene fascinira kao svećenika baš njezino bezgrešno srce, njezino prečisto srce. I jako se trudim u svom svećeničkom životu naglašavati potrebu molitve bezgrešnom srcu Marijinom, jer u tom srcu je pobjeda nad zlom, nad nečistoćom, nad grijehom. I majka je uvijek tu i ona kada čovjek padne, ona digne, ona prati nas svojim pogledom. I kad bi razmišljao o Mariji, razmišljam o jednoj nepojmljivoj nježnosti, ne?
Marija je izraz Božje nježnosti, Božje blagosti. Gospodin ju je upravo zato dao ovome svijetu da bi nam pokazao koliko nas ljubi, koliko nas se brine za naše vječno spasenje. Marija je majka, najbolja majka. Bili ste tudi na duhovnih vježbah, vjerovatno ljudi ide sada na godišnji odmor, pozabe, ne svi, na Boga, ali treba jedno i drugo učiniti. Da, odmor je vrlo važan i mi svećenici trebamo odmor i svaki čovjek treba odmor i sigurno da je dobro promijeniti sredinu i malo rutinu i taj jedan sklad dana, treba to malo poremetiti, barem na tjedan, dva, koliko prilike dopuštaju i odmoriti i tijelo, jer i tijelo nosi svoje. Ali ne zaboraviti Boga. Mi vidimo koliko ljudi dođu s najboljim namjerama na more, imaju i novaca i planova i planiraju večeru i ne znam što, uđu u more i umru. Ode srce zakaže, umru. Znači, ne samo zbog toga trebamo imati dragog Gospodina Isusa, Boga na pameti, u srcu, nego zato što pravi odmor je odmor s Bogom. To je pravi odmor. Znači, kad je i duh i duša i tijelo kada odmaraju, a odmor u molitvi je onaj odmor kojega mi svi stvarno trebamo. Prije se poslovimo od naših gledatelja bi vas zamolio gdje vaš Paulinski samostan Svetice stoji, kada imate svete mise i možda bi naši gledatelji povabili i na klanjanje. Evo, srdačno pozivam sve koji mogu, žele doći. Svetice su kraj Karlovca, 3 km od grada Ozlja. Svetice su na 512 metara nadmorske visine, znači ovdje kada bismo sad izašli van vidjeli bismo nepregledno zelenilo oko nas, na jednom prekrasnom smo mjestu i ova prekrasna barokna crkva i naša kapela za nerođene i vanjski križni put i Gospina špilja, Gospe Lurdske i mnoge druge stvari. Evo, mogu ponuditi ovdje jedan duhovni odmor. Svi koji žele razgovor, ispovjed, svete mise su svakim danom u 17 sati. Molitvena zajednica se susreće svake srijede od 16 do 20 sati. Evo, imamo i druge aktivnosti, slobodno dođite, dragi gledatelji, nazovite, dogovorite, primamo i grupe. Evo, i ja sam ovdje da molim za vas, da molim s vama, da pomognem koliko mogu pomoći, ali isto tako svaka osoba koja ovdje dođe i meni osobno je pomoć, jer mi svećenici ne možemo bez ljudi, kao što ni vi vjernici ne možete bez nas svećenika koji smo pozvani da vam služimo. Točno tako, bez svećenika kako dolazi Krist među nas. Ja vjerujem da ćemo biti i sa našom obitelju emisije po ti putevi po Hrvatskoj i u Sloveniji i u Hrvatskoj i možda i u inostranstvu povezani u molitvi. A šta bi na kraju emisije položio našim gledateljima na srce? Evo, ponovit ću za današnjim evanđeljem. Isus kaže: hvala ti Oče, slavim te Oče, jer si ove stvari mudrosti, stvari tajstva povjerio malenima. Pa evo, mislim da je to jedna velika poruka Božje riječi za nas, za sve koji slušamo, gledamo danas ovo, koji smo bili danas na svetoj misi, primili Jaganjca Božjega, da budemo maleni. Čovjek voli biti velik, čovjek bi šefovao, čovjek bi htio sve imati, da sve ide ravno, sve dobro, ali Isus kaže blago malenima. Evo, razmišljajmo o tome što znači biti malen i zašto nam je blago biti malenima i kako da budemo maleni. I maleni postajemo kroz poniznost, kroz molitvu. Najveći smo kada smo najmanji, a najmanji smo kada smo na koljenima, dakle najveći smo kada smo na koljenima. Božji blagoslov svima koji mole za nas i sa nama. Ste tako lijepo kazali
da smo tako lijepo zaključili ovu lijepu emisiju. Pater Marko, ja bih se vam zahvalio za ove riječi što ste podijelili sa našim gledateljem emisije Putevi po Hrvatsko. Ja vam u životu iz srca želim dosta zdravlja, obilo Božjeg blagoslova i budite još napred Isusov svećenik i sve dobro. Bože blagoslov. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, bili smo v Pavlinskem samostanu v Sveticah na Hrvaškem. Predstojnik Pater Marko nas je tudi povabil v ta lep samostan, da poromamo, poiščemo, pomolimo. Morda ima kdo med naših gledalcev kakšne probleme, težave, morda kakšne stiske. Kot ste lahko slišali, vas je Pater Marko povabil in ste dobrodošli v tem res krasnem svetišču, kajti velikokrat moram tudi sam priznati, da je res tu v Sveticah najdete mir in raj na zemlji. Pozdravljam vas pa z tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvaljen Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v oddaji Pot poti. Ja sam grešan čovjek, Gospodine, i kao Petar reći ću, idi od mene, ali tvoja ljubav meni govori, dijete moje, ustani. Ja vjerujem da ćeš mi vrata otvoriti i da neću ja bez tebe ostati. Ja vjerujem ti ćeš mi svjetlo donijeti kad te sretnem u molitvi. Ja vjerujem da ćeš mi vrata otvoriti i da neću ja bez tebe ostati. Ja vjerujem ti ćeš mi svjetlo donijeti kad te sretnem u molitvi. Svaka tama dušu svu izrani i tada tako teško živjeti, ali tvoja ljubav meni govori, dijete moje, ustani. Ja vjerujem da ćeš mi vrata otvoriti i da neću ja bez tebe ostati.